Dobro jutro i vama. Evo sunčano je jutros, a tjedan na izmaku donio nam je i kišu, i sunce, i jugo, i buru. Donio je i loše vijesti za zadarsku tvornicu za preradu ribe Adriju koja je otišla u stečaj. Radnice koje se tomu protive od utorka dežuraju na ulazu u tvornicu, a jutros će ondje dočekati i stečajnog upravitelja. Više o tome u našim informativnim emisijama. Imamo jutros i nešto boljih vijesti. More i morski svijet zadarskog područja od sad će biti bolje zaštićeni. Zadarska županija nabavila je opremu koja će se koristiti u intervencijama kod iznenadnih onečišćenja. Riječ je o dodatnih 500 metara brane i jednom suvremenom uređaju za prikupljanje nafte i ulja s površine mora. Vrijednost tih uređaja je oko 70 tisuća eura, a dio je projekta Jadranske suradnje koje Zadarska županija provodi 2 godine. Vrijedna donacija stigla je i u Zadarsku bolnicu, točnije na pedijatriju. Ondje je stigao medicinski medvjedić. Poseban medo stigao je ondje zahvaljujući humanitarnoj akciji Svi za medu jednog filmskog distributera. Evo priča. Jednogodišnjoj Magdaleni plišani medvjedić Teddy odmah se svidio. Iako ne zna da se u njegovoj desnoj šapi nalaze medicinski senzori s pomoću kojih se mogu pratiti vitalne funkcije. Ponajprije otkucaj srca, zasićenost krvi kisikom i tjelesna temperatura. Zanimljivo je. Ako je za temperaturu, onda puno bolje. Toplomjeri, skidanje, dobra ideja. Medvjedić Teddy djeluje mladih domaćih inovatorica. Nastajao je gotovo 2 godine, a već se upotrebljava u Velikoj Britaniji i SAD-u. Funkcionira vrlo jednostavno. Čim dijete primi medvjedića za šapu, podaci se unutar par sekundi u realnom vremenu prenose na samu mobilnu aplikaciju, te se ovdje vizualiziraju parametri kako pedijatrima u bolnicama, tako i roditeljima. Ovaj posebni medo djeci u bolnici zasigurno će olakšati boravak. Na njoj se mogu izvoditi svi medicinski zahvati ispred djece da im se pokaže da to nije ništa strašno i nekako da prebrode taj prvi strah. U sklopu humanitarne akcije Svi za medu, bolnicama u Hrvatskoj i BiH bit će darovano 13 plišanih medvjedića. Zadarska pedijatrija prva je dobila medu koji će s ostalim darovima prikupljenim u ovoj akciji boravak mališanima u bolnici učiniti barem malo ugodnijim. I bilo je ovo sve za ovaj petak od nas iz Zadra. Ugodan vam dan i ugodan vikend.